Nakon 9 godina pregovora, čestog spoticanja oko poglavlja pravosuđe, Hrvatska je 1.7.2013. postala tada 28. članica Europske unije. Građani su članstvo izabrali na referendumu. 10 godina kasnije pitamo ih što im je Unija donijela. Meni bolji život i stvarno se dobro osjećam. Jer ja mislim da smo mi uvijek bili već kao u Europskoj uniji. Godinama je Hrvatska bila među najlošijima po korištenju europskih fondova, ali i to se promijenilo. Nakon Italije i Španjolske, Hrvatska je treća po povlačenju bespovratnih eura. U odnosu na uplaćenu članarinu, Hrvatska je u plusu 10,7 milijardi eura. Nakon dva razorna potresa iz Fonda solidarnosti za obnovu povučeno je 1,3 milijarde eura. Osjećaju se neke promjene koja bi bila najvažnija. Meni je važnije ovo sad za Schengen, iskreno ću vam reći. Evo, to je super da nema granice. Još kad bi stavili ove vinjete, to bi bilo jako dobro. Na slovensko-hrvatskoj granici već 6 mjeseci nema nikoga. Ja u sebe nemam osobnu, nemam putovnicu, a čak ne provjeravam niti mobitel jesam li prebačena na slovensku mobilnu mrežu. Naime, u cijeloj Europskoj uniji već neko vrijeme nema naplate roaminga. Brojne zgrade iz 70. i 80. prošlog stoljeća dobile su uz pomoć EU fondova nove fasade, pa sada stanovnici štede i na energiji. Poticaji za poljoprivredu su veliki, zemljišta možda izgledaju uređenije, ali Hrvatska i dalje uvozi hranu i nije blizu samodostatnosti. Ali mladi koji su studirali u Europskoj uniji u velikoj su prednosti u usporedbi s prošlim generacijama. Meni je donijela puno ovih razmjena studentskih, išao sam u razne zemlje europske i pa ne znam, ja sam još student, tako nisam još iskusio sve ostalo. Online trgovina je sigurnija i jednostavnija, bez naplate carine. A svi proizvodi moraju biti jednake kvalitete kao u Njemačkoj i drugim članicama Europske unije. Brojne mjenjačnice su se zatvorile jer euro je sada u svačijem novčaniku. Uz inflaciju nova valuta donijela je i poskupljenje. I hrana i sve otišlo gore, a plaće su ostale dolje. Da je išlo sve u srazmjeru kako je Europska unija, ništa nam nije dobro donijelo. Stručnjaci za međunarodne i političke odnose, na čiju objektivnost računamo, na članstvo Hrvatske u Europskoj uniji gledaju dominantno pozitivno. I u političkom smislu, i u ekonomskom smislu, i u sigurnosnom smislu smo zaštićeniji i nekako osigurani u tom europskom okruženju. Dok će mnogi reći da je Hrvatska članstvom popustila u borbi protiv korupcije i zapustila pravosuđe, otvoren je Ured Europskog javnog tužitelja koji je u 2 godine otvorio 23 istrage u predmetima teškim ukupno 320 milijuna eura. Ja ne bih voljela vidjeti Hrvatsku u mađarskom scenariju, na primjer. I smatram da Europska unija ima ozbiljne izazove u budućnosti i da Hrvatsko je mjesto sa onim zemljama u Europskoj uniji koje želi jaču i stabilniju, a ne slabiju i nekako relativiziranu u smislu vrijednosti. Europskim novcem Hrvatska je povezala jug Pelješkim mostom, ali za željeznicu i dalje najveće zasluge ima Austro-Ugarska. Marina Barukčić, Al Jazeera, Zagreb.